Evo još jednog primjera kako nacionalizam po Izetbegoviću umire u defanzivije, u povlačenju. Vladajuća SDA za 25 godina koalicija sa strankama iz RS-a nije uspjela da riješi najosnovnije pravo djece, svakog građanina ove zemlje, da svoj jezik zove kako hoće, kako osjeća. Nisu čak ni pokušali da se nagode sa srpskim strankama, da se ispoštuje ustavom zagarantovano pravo svakom narodu i građaninu da svoj jezik nazove kako osjeća. Tako u RS-u nema bosanskog jezika. Ne mogu Bosanci nazivati svoj jezik kako hoće, već kako im Dodik naredi. Specijalna reportaža Asima Bešlije iz jedne geto škole u Novoj Kasabi. Pogledaj dom svoj, filozofe neostvareni. Mala zgrada islamske zajednice u Novoj Kasabi u istočnoj Bosni danas je prostor za improviziranu školu. Nju pohađa 131 učenik kojem vlasti bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska osporavaju pravo na vlastiti jezik. Oni su Bosanci, ali svoj jezik ne mogu nazivati bosanskim. Agonija ove djece traje već 9 godina. Njihovi roditelji ne žele da oni trpe diskriminaciju i negiranje identiteta. A jezik je upravo to, dio identiteta, kaže profesorica Aida Bešić, koja učenicima predaje bosanski jezik. Na pitanje kako je predavati jezik koji u ovom dijelu zemlje zvanično ne postoji, ona odgovara. Teško je i postaviti to pitanje. Teško je to jednostavno i razumjeti. Kako u svojoj zemlji koja se zove Bosna i Hercegovina ne možemo učiti bosanski jezik. To je jednostavno nerazumljivo, neshvatljivo. To je teško i djeci objasniti. A djeca su zajedno sa roditeljima doslovno smještena u geto. Nastava se odvija u malim i tijesnim učionicama. Koristi se nastavni plan i program kantona Sarajevo i zvanično je ovo istureno odjeljenje Sarajevske osnovne škole Malta, nastavnici većinom iz Sarajeva. Nedostaje im sala za fizičko vaspitanje, oprema, namještaj, kaže koordinatorica ovog edukativnog centra. Pomaka prema priznanju bosanskog jezika i nacionalne grupe predmeta još nema. To znači da se od prijetornih godina ništa nije promijenilo. Da je apsolutno sve isto, a nema nikakvih promjena. Sve ono do sad kao što je do sad bilo, ništa. Znači učenici i dalje radi po principu kao što su i do sad radili. Muhizin Omerović, predstavnik roditelja, kaže da je ovaj centar dokaz da ovdje nema države i da je na sceni bezakonje i samovolja entitetske vlasti. U maju ove godine Ustavni sud Bosne i Hercegovine presudio je da je praksa negiranja bosanskog jezika i njegove upotrebe praktično diskriminacija Bošnjaka u RS-u. Muhizin ne vjeruje da će to išta promijeniti. Evo, mi imamo, znači, nakon 9 godina borbe, imamo sudsku odluku, imamo odluku Ustavnog suda, znači najveće sudske instance u ovoj državi, znači, i najvjerovatnije ta odluka neće biti ispoštovana. Znači mi, evo mi roditelji, nismo apsolutno kontaktirani od strane ni ministarstva, nadležnog ministarstva Republike Srpske, ministarstva obrazovanja, niti od strane škole. U ovaj obrazovni centar ove godine upisano je svega 9 prvačića. Naredne godine bit će ih još manje, kaže Muhizin. Ovo pokazuje da Bošnjaci, ali i svi ostali, nestaju sa ovih područja. Ostavljeni smo od svih. Znači, ovi nas, što se tiče Republike Srpske, znači, mi ne postojimo za njih. Za vlast u Banja Luci mi ne postojimo. Bošnjaci, generalno u Republike Srpskoj, niko drugi, znači, osim Srba, ne postoji ovdje. Znači, i za njih je ovo država. Znači, oni mogu da rade u toj državi šta hoće, mi ne postojimo. Sviđat se, ne sviđa, izvoli, idi. Ostavili su ih i politički predstavnici iz Sarajeva, koji se pojave samo 11. jula, kaže on. Nakon toga, niko se ne javlja i ne dolazi. U međuvremenu, dok se bave spašavanjem svoje djece, životi roditelja su uništeni. Muhizin nam pokazuje jednu privatnu kuću u kojoj će smjestiti još jedan razred u kojem će vjerovatno dočekati 10. godinu diskriminacije, no borbu za svoja prava neće prekinuti. Imamo želju i volju da se borimo za ovu djecu. Tako da nećemo odustati i nećemo posustati, bez obzira kakve gode da su uticaji sa strani, mi ne odustajemo od ovoga i borit ćemo se dalje. Nadu polažu u OHR i njegovu intervenciju da se ovoj djeci vrati identitet i pravo na bosanski jezik.
Do tada će pravo zvono i dalje zvoniti u improviziranoj školi.